ono što zasigurno vrijedi, zaustaviti se i planirati je ok, šta imamo od obveza, kakav nam je raspored. Važno je nekako podijeliti neke odgovornosti, ja ću preuzeti to, ti preuzmi to. Pritom ne zaboravljajući da su djeca vrlo kompetentna za puno elemenata svog života. Mi nekako sve više vidim roditelje koje djecu promatraju ili kao neki objekt ili iz neke silne ljubavi ih zapravo prezaštićuju i lišavaju nekih aktivnosti koje djeca sigurno mogu i koje bi bile važne za njihovu budućnost, pa spremanje knjiga, ukoričavanje knjiga, nošenje školske torbe, to je ova metafora koja često pričam i vole ljudi, a to je nemojte nositi djeci, nemojte pomagati djeci nositi školske torbe. Znači, dijete, to je njegov mali teretić života koji svaki sedmogodišnjak može podnijeti. Jel? Tako da, puno razgovora, pitat klince kako, evo, kreće još jedna godina, kako si ti s tim, dakle, vrlo... Ja ne bih stavio neku posebno veliku pažnju na to, jer pratiti svoje dijete kao što ga uvijek pratiš i pitati ono gdje smo, šta smo, kakav je raspored, šta trebaš od mene, želim da ti meni pomoći.